Imamo eskalaciju nasilja, imamo kontrolu medija koja se kompletno provodi, imamo bankarsku kontrolu, ona se danas već postoji. Ako uspijemo zadržati taj suverenitet, imamo šansu to zaustaviti, ograničiti, držati pod kontrolom i nećemo od toga se riješiti. Ako nećemo napraviti, kada bi na tom referendumu zaokružili da, sve smo pustili u svoje ruke i bacili smo se u groblje financijsko. Priča o suverenitetu i našim pravima Hrvata prema Lisabonskom sporazumu, koje bi mi prava imali u tom parlamentu. Osobno vidim jedini interes nekim ljudima koji sebe vide, ne znam koliko imaju tamo plaći, 10-15 tisuća eura, naravno da je to njihova odlučnost, ne? Ja ne vidim ništa tamo dobro za nas. U bivšoj Jugoslaviji je nas Hrvata bilo 22%. A dobrim dijelom, nekim manipulacijama, je tih 22% stanovništva jedne države uspijevalo biti kroz malverzacije dovedeno u situaciju da ima daleko, daleko manje utjecaja, da se ne vraćamo u tu blisku povijest, od realnosti koliko je Hrvatska zasluživala. Nas danas, u odnosu na stanovništvo Europske unije, ima manje od 1%. Da li si možete zamisliti koja bi prava imali? Ovakvi, kako danas govorimo, onaj crni dio, prezaduženi, sa svim tim problemima, sa ovom budućnosti koja nam ide, što bi mi sa svojih manje od 1% utjecali? Ali evo, osigurali su oni u Lisabonskom sporazumu. Kažu oni, Europsko vijeće i vijeće ministara donosit će u prijelaznom razdoblju, do 1. studenog 2014. od 1. studenog 2014. do 31. ožujka 2017. odlukom većinom od 2/3 glasova. A od 1. travnja 2017. odluke će se donositi većinom od 55% glasova. 55% glasova čine 5 ili 6 europskih država, najveći, u odnosu na broj stanovništva. Tako se to tamo definira. Što mi sa svojih 0,7% ćemo moći odlučiti? Ništa. I da se vratim na ovu Jugoslaviju, i ta Jugoslavija je mijenjala nekoliko puta ustave. I ovaj ustav, kada se Jugoslavija rasformirala, nije bio isti onaj kada je Jugoslavija nastala. Dakle, oni već definiraju 2017. da će biti 55% glasova. Tih 55% glasova može svašta odlučiti u međuvremenu i apsolutno nam ne dati nikakav glas. Oformiti nekakva 2 doma, savjetodavni. Ista je priča i u sudstvu. Kada se govori o sudstvu i odlukama i prisutnosti sudaca sa ovih prostora, ista je priča. Dakle, neki suci će dobiti svoje dobre plaće sjedivši tamo, ali utjecaja neće imati nikakvoga, a političari još manje. Pod pretpostavkom da su to zaista političari koji su naši predstavnici, koji zaista nas žele tamo nas zastupiti, da su zaista došli odavdje, a ne ono manipulacijom većega broja stanovnika sa nekog područja, kome će već biti dani novac za kampanje i kako će biti to još u tim uvjetima izgledalo. Kratko ću biti, evo došao sam pred kraj. Meni ta cijela priča o Europskoj uniji strašno miriši na jednu u rukavicama novu diktaturu. Ona već postoji. Nju poznaju svi ljudi koji žive u toj Europskoj uniji i svi su se susreli sa tom birokratskim tiranijom koja se tamo događa. Već u ovom Lisabonskom sporazumu su unijeli jedan stravičan član. Po Europskoj povelji o temeljnim pravima, članak 2. kaže, citiram, dozvoljeno je koristiti smrtonosnu silu kako bi se ugušili građanski neredi i nemiri. Već danas to piše. Vrlo skoro, kada bi bili u Europskoj uniji, a hvala Bogu nismo, bi mogli doći na razinu čipiranja i suzbijanja nemira na način da nam se zapovjedi da ostanemo doma i da nikom ne izlazimo. To već danas piše. Znači, sloboda je ono što generira bogatstvo, a na razini države i naroda, nacije, to je državni suverenitet. Znači, bez državnog suvereniteta zaboravite svaku priču o nekakvom bogatstvu, prosperitetu i blagostanju. Toga nema. Sa tom slobodom, sa tim suverenitetom, mi onda možemo raditi, opet kažem, kao što su dugo, ne treba nikakvu toplu vodu otkrivati, sve se zna. To je biti čista logika i zdrav razum.
kao što je Dubrovnik, bio je mali, ali on je imao u svoje vrijeme, bio je jedno vrijeme čak, znači u 15. stoljeću druga pomorska sila na svijetu. Znači, ali kako je to bilo? Imaju vlastito brodogradilište normalno, nisu radili brodove, ne znam ja gdje, u Turskoj ili Veneciji. Imali su normalno vlastitu kovnicu novca i vlastiti novac su radili. I su ga kovali negdje drugi. Ljevali su topove, radili su oružje. Imali su onu svoju solanu u Stonu. Znači, maksimalno su sve vlastite potencijale iskoristili. Sve što se može napraviti se napravi. I onda se razvije. Onda se generira bogatstvo. I niko im ga nije uzimao. To je ta sloboda. Mogli su raditi sukladno svojim interesima. Imali su odličnu obavještajnu službu koja je bila inkorporirana u tu trgovačku. Znači da su raspolagali informacijama. Ali nisu svoju obavještajnu službu integrirali sa nekim drugima. Pa nisu ludi bili. Pa da im neko drugi uzima informacije. Kao što kod nas se to događa. Dakle, to je taj model koji mi imamo. Imamo sve potencijale koje onda možemo ostvariti. Znači, počevši, prva stvar su te novac i banke. Moramo preuzeti kontrolu nad stvaranjem i distribucijom novca. Bez toga nema nikakve priče nema osnova o razvoju gospodarstva. Znači, kad tu stvar napravimo, kad tu stvar odradimo, putem, govorim uvijek, nacionalizacije, čak sam jedan ideja, znači, možda još bolje reći, renacionalizaciju, jer je to bilo naše, pa nam je kriminalnom tom pretvorbom i manipulacijom su nam te banke oduzete, one se normalno procesuiraju i to se vrati natrag, to nije uopće ništa sporno. Znači, kad tu stvar odradimo s pitanjem banaka i novca, onda imamo osnovu govoriti da možemo puno toga napraviti. I razvijati se i generirati vlastito bogatstvo, prosperitet i tako dalje. Počeš od poljoprivrede, koju imamo sada, uvozimo koliko? 70-80%, koliko to milijardi se uvozi raznog smeća, otrovne hrane, te GMO modificirane, koje je opet posebna priča za sebe, koje udari na Božje zapovjedi i na ljudsku pamet. I sve to skupa, znači to uvozimo i pri tome gubimo, umjesto da razvijemo do maksimuma vlastite potencijale upravo na ovakvom malom modelu malih obiteljskih gospodarstva, organske, upravo sam to gdje reći. Znači, u zadnje 2 desetljeća trendovi u svijetu su takvi da je potražnja globalno za organskom tom ekološkom hranom u stalnom porastu, a ponuda je u opadanju. Tako da i cijena tu raste. Prema tome, logično i pametno bi bilo i svaka politika koja to ne zastupa po meni je